Zapravo sam u posjeti u Slavonskom Brodu, došao sam malo kod suprugine obitelji i naravno provesti ga u skladu sa tradicijom i običajima, dakle malo prošetati eventualno, vidjeti se sa obitelji i prijateljima. Svaki trenutak treba iskoristiti, izaći na sunce, malo se opustiti pred praznike, pred blagdane. Lijep je dan, veliki petak, evo kako ga provodite? Pa evo, u miru i u tišini, međutim, evo, unuke su tu, pa onda moram s njima malo izaći. Nadam se da će nas vrijeme poslužiti da bar ovaj vikend provedemo vani, nakon dugotrajnog perioda kiše. Ne smeta vam što će, recimo, sutra padati kiša? Ne smeta. Za Uskrs će biti lijepo sunčano vrijeme. Pa i Bog misli na nas.